I tako polako ulazimo u krizu. Više ne znamo ni ko smo, ni kuda ćemo i pravimo milion pogrešnih poteza, izvlačimo bezbroj pogrešnih zaključaka i tako malo po malo život nam se pretvara u pakao, u muku, u jad i bijedu. Život prožet energijom laži, obmane, grijeha, mraka, smrti. Zato nas crkva poziva da se odupiremo tim silama, da se borimo protiv zaborava. Jedno od najboljih sredstava u borbi protiv zaborava jeste sveto bogosluženje, jeste sveta služba Božija, koju evo večeras blagoslovom Božijim i sami tvorimo. I vidite i sami kako nas crkva Duhom Svetim podsjeća na ono najvažnije, ono najbitnije, na osnove života. Vidite kako smo večeras moćno uhvaćeni silom Duha Svetoga, napustili sve one sujetne brige ovoga svijeta. Pogledajte kako je ta granica moćna, kako je oštra, kako je jasna. Sve ono čime se svijet i svjetski ljudi danas bave, u čemu se dave, guše jedni druge i sami sebe, svega toga ovdje, braći i sestre, uopšte nema. Potpuno druge teme, potpuno druga interesovanja i usmjerenja. Crkva Duhom Svetim, a gdje će da nas usmjerava ako ne na izvorišta vječnog života, na vodu živu, na Gospoda našeg Isusa Hrista, kome će da nas vodi i privodi ako ne grobu njegovom, da ga tamo tražimo i da ga ne nađemo, nego da nam se živ vaskrsao javlja, da nam daje nove blagoslove, nove zakone, nova usmjerenja, da hodimo njima ovim životom krećući se ka onom beskonačnom i vječnom. Njega vječno pamteći, njega vječno pred sobom imajući i za njim neprekidno hodeći i fizičkim koracima, jer ovo naše koračanje ka hramu, braćo i sestre, ovo naše tjelesno prisustvo vrlo je bitno. A još bitnije je da smo umom prisutni, da ga umom pratimo, sozrcavamo, da se umom sjedinjujemo sa njim, da u našem umu, u našem duhu imamo urezano njegovo ime, da se voljom pružamo ka njegovim zapovijestima, iako raslabljeni, ali i uvjereni da će nam on itekako pomagati, pogotovo nama, ovoj generaciji koja jedva diše. Tu je potrebna velika, intenzivna pomoć. I zaista, koje god krenu ovim putem, ne može, a da ne posvjedoči da je zaista Bog prisutan i da vrlo brzo pomaže. Samo mali znak pažnje i velika i brza pomoć Božija. Sva nebesa se pokreću. Svi angeli su nam na raspolaganju. A kome će pomagati, ako ne nama, ovakvim raslabljenima i opkoljenima silama tamo? I srcem da budemo vezani, prožeti njegovom ljubavlju, ranjeni njegovom žrtvom.
I tako iz dana u dan, a posebno u ovaj njegov i naš dan, dan njegovog vaskrsenja u svetu i veliku nedelju, u dan gospodnji. I zaista u ovom danu sve brige treba da su daleko od nas, potpuno, braćo i sestre, oslobađanje od žitejskih briga, žitejskog popečenija. Treba da imamo ono liturgijsko raspoloženje, ono liturgijsku bezbrižnost. A o čemu bi i mogli da brinemo ako nam je Gospod riješio one glavne probleme, najveće probleme, ako nam je otklonio onu pregradu koja nije dala nikome da prođe, koja je sve zaustavljala generaciji svakog čovjeka, pregradu smrti, ako je uništio, braće i sestre, carstvo ada, ako je otklonio one satanske zamke, ako nas je oslobodio sile grijeha, što bismo mi onda brinuli? Zar nije poštenije, zar nije normalnije da se okupljamo oko njega, našega izbavitelja, našega vaskrsitelja, našega spasitelja? Pri tom treba naglasiti, niko nikoga nije spasio, braćo i sestre. Čovjek čovjeka ne spasava, nego je on i samo on, jedinorodni sin nebeskog oca i jedinorodni sin presvete djeve, bogorodice, bogo čovjek, donio taj veliki dar, veliko i sveto spasenje. I zato je potpuno normalno ili potpuno nenormalno ne proslavljati ga, ne veličati, ne blagodariti. Čovjek koji ne blagodari Gospodu Isusu Hristu svakog dana, a posebno u ovaj nedjeljni dan, on je nenormalan čovjek. On je teški bolesnik. On je i fizički i psihički poremećeno biće. I od takvih ljudi, braćo i sestre, ne možete očekivati ništa dobro. A posebno ako ih ima milion, dva ili nekoliko milijardi, od njih možete da očekujete samo velike probleme. A pošto je danas najveći broj nenormalnih ljudi, onda je za očekivati da će biti, braćo i sese, velikih problema, da ćemo napraviti velike nevolje jedni drugima. Međutim, sve to mi smo sami izabrali, ali postoji jedan prostor u vremenu gdje ti zakoni ne važe, a to je crkva. Crkva blagodarnih ljudi. To vam je crkva, braćo i sestre. Oni koji ne blagodare Gospodu i koji tu blagodarnost ne projavljuju na ovakav način u svetim hramovima i u ovo vrijeme u svetim nedjeljama, a nedjelja je uvijek dan gospodnji, uvijek sjećanje na vaskrsenje gospodnje, na naše oslobođenje, naše izbavljenje, naše spasenje. To su, braćo i sestre, djeca crkve. I ona u ovo vrijeme ne mogu da ne budu prisutni. I ona u ove dane ne mogu ničim drugim da se bave. Zato je nedjelja neradni dan. U kojem smislu neradni? Oslobađamo se svih onih drugih briga i svo svoje biće posvećujemo Gospodu. Pritom, potreba nam je čitav dan. Potreban je i ovaj dio subote, mada smo već ovom službom ušli u nedjelju, i potrebna nam je čitava nedjelja. I to je veliki događaj. I mi ovim bogosluženjem obnavljamo svešteno pamćenje. Utapamo se u te događaje, evo i ovim evanđelskim čitanjem, trčimo zajedno sa Petrom i Jovanom. Jeste li nekad trčali sa Petrom i Jovanom? Ako nismo, braće i sese, onda to nije dobro.
onda mi ne pratimo ritam crkve, onda mi ne živimo sa njom. Jer oni koji žive crkvom, oni moraju da znaju za to trčanje, za taj svešteni trk svetih apostola i svetih mironosica. Nama svi ovi događaji treba da budu i tekako poznati i ne jednom doživljeni. To treba da bude temelj našeg novog života, ova atmosfera oko groba Gospodnjeg. Ukoliko mi nismo prisutni sa njima tamo, ako i mi ne primamo blagovijest od svetog arhangela Gavrila, ako se i mi ne oradošćujemo onom radošću koju su svete žene mironosice primile, ako se mi ne uvjerimo i osvjedočimo da je Gospod vaistinu vaskrsao zajedno sa svetim apostolima, onda, braćo i sestre, mi nemamo istu vjeru. Onda vjera apostolska nije naša vjera. Onda njihova radost nije naša radost. Onda njihova nada nije naša nada. I mi smo osuđeni na tugu, na bijedu, na jadne, sitne živote, sitna zadovoljstva, sitne utjehe. Mi crkvu ne razumijemo, mi praktično ne živimo životom crkve. A evo danas sjećamo se i našeg svetog oca Save. Čudesan praznik spaljivanja moštiju i zaista naš narod, mada sveti Sava pripada apsolutno vaseljenskoj crkvi, ali kao narod zaista možemo da se dičimo ovim praznikom i sveštenim spomenom na spaljivanje njegovih mošti, znate. A njegove mošti i njihovo spaljivanje posle nekoliko vjekova od njegovog sveštenog i blaženog upokojenja na poseban način potvrđuju vaskrsenje Hristova. Možete zamisliti kad tijelo jednog čovjeka, jer sveti Sava je bio čovjek, kad njegovo tijelo posle nekoliko vjekova svjedoči, ne samo što svjedoči, nego moćno djeluje, braćo i sestre, životvori, masovno iseljenje u svetom vaznesenskom hramu manastira Mileševa. Upamćeno je da su se čuda svakodnevno dešavale, narod se masovno iseljivao, i ne samo hrišćani, nego i nehrišćani i muslimani. Velika moćna djela. Sveti Sava je bio car, iako mrtav, iako upokojen, on je, braćo i sestre, carovo, znate. Jer zar nije car onaj koji može da iseljuje neiseljive bolesti? Oni koji su carovali u to vrijeme nisu mogli da iseljuju. Oni jesu imali nekakvu administrativnu vlast. Imali su nekakve zakone kojima se trebalo pokoravati, neka ovlašćenja, neku silu. Ali niko od njih nije mogao da pruži narodu ono što je sveti Sava pružao. Zato je on carovao, iako u grobu, u Mileševskom kivotu, ipak je carovao, iseljivao, čudotvorio, demone izgonio. I ne mogavši da izdrže tu silu i tu projavu života, sile tame i služitelji tame ustali su po Božjem dopuštenju da bi se slava Savina uvećala i slava Hristova, braćo i sestre, proširila i u našem narodu za vjekove vjekova utvrdila, odnijeli ih i spalili. Zaista jedan svešteni trenutak spaljivanja moštiju, još jedna u nizu pobjeda života nad smrću, istine nad lažju, svjetlosti nad tamom. Nestvorene Božije energije nad svim stvorenim energijama i silama onih koji
tim energijama intervenišu. A sila vaskrsenja, braćo i sestre, i energije vaskrsenja su tavorske energije, Božije energije, kojima je i naš Sveti Sava bio prožet još za života, a bio je prožet zato što je bio sin crkve, zato što je bio naslednik apostola, ne samo vjerom, nego i djelom, jer Sveti Sava je bio ravnoapostolni svetitelj, koristio je iste metode koje su koristili sveti apostoli, propovijedao narodu vaskrsloga Hrista, utvrđivao narod u one dogmate, živonosne dogmate, a posebno onaj dogmat, centralni dogmat o vaploćenju Gospodnjem, onom čudesnom sretenju Boga i čovjeka u ličnosti Isusa Hrista. Jer onaj koji ne povjeruje, braćo i sestre, u taj dogmat, kome se oči ne otvore svjetlošću tog dogmata, on ne može ništa da razumije. Ne može da razumije ni vaskrsenje, ni vaznesenje. Njega zaborav vrlo brzo pokriva, gasi to malo vjere što ima u sebi i umrtljuje. Onaj ko je obasjan živonosnom svjetlošću dogmata o vaploćenju Boga slova, Boga logosa, on, braće i sestre, postaje kao vječno upaljena svijeća. Njega zaborav ne može da pokrije, jer blagodat te svjetlosti, ona je neugasiva. I ona čovjeka neprestavno drži u toj svijesti, u toj vjeri, živoj vjeri, u nadi i ljubavi. Jer taj dogmat i ta svjetlost najdublje pogađaju biće jednog čovjeka. Da bismo se i mi, braćo i sestre, nasladili istinom, živom vodom, vodom blagočestije, kako pjevamo u troparu, prepolovljenje, tom živom vodom, vodom istine Božije. Jer naša duša je žedna istine, pogotovo danas u ovim pustinjama gdje se samo lažima hranimo i samo laž pijemo. Duša je žedna žive vode, vode istine. A tu istinu mi u crkvi imamo, braćo i sestre, u okeanskim količinama. Neiscrpni izvori, crkva prepuna istinite svjetlosti. I Gospod naš Isus Hristos poziva nas, sve one koji su žedni te vode, da dođu i da piju, jer ima u izobilju. A ta voda jeste voda istinitog učenja, jeste voda evanđelske propovjede, evanđelske blagovijesti. Jeste voda sveštenih dogmata naše crkve. Mi ćemo večeras uz pomoć svetog Jovana Zlatoustog da otpijemo nekoliko sveštenih gutljaja baš te vode, najčistije životvorne vode. Jedan odlomak iz njegovih homilija koje je sveti Ava Justin ovdje svrstao u njegovu čudesnu dogmatiku, gdje smo i našli taj prevod te omilije, pa ćemo da uzmemo odlomak iz nje, a sveti Jovan Zlatousti jedan je od rijetkih otaca koji vrlo moćno može i vrlo brzo da pomogne uspavanom čovjeku, obmanutom čovjeku, kako onih vremena, tako i ovih naših, jer je veliki učitelj crkve sposoban i obučen Duhom Svetim da uvodi u tajnu, kao tajnik blagodati. Pa u onom njegovom nokauterskom nastupu, gdje čitavu seriju moćnih
kažemo, dogmatskih udaraca zadaje uspavanom čovjeku, želeći da u njemu probudi i probuđenu vjeru utvrdi i tako utvrđenu da je sačuva za vjekove vjekova. U njegovom prepoznatljivom stilu on ovako govori i poučava. Bog Logos je ipostasno sjedinio sebe sa tijelom nama jednosušnim, koje je oduhotvoreno dušom slovesnom i razumnom. Savršeni Bog postao je savršeni čovjek. Bog nije odbačen time što je postao čovjek, to jest ono što ne biše, niti je spriječen da postane ono što ne biše, naime čovjek, time što je ostao ono što biješe i jeste, naime Bog. Budući Bogom, on postade čovjek. Po svojoj božanskoj prirodi, u suštini, on je nestvoren, nevidljiv, beskonačan, neizmenljiv, nepromenljiv, nestradalan, neprolazan, besmrtan, tvorac svega. A po prirodi tijela svog i našeg, on isti je stvoren, stradalan, ograničen, obuhvatljiv, smrtan. On, istini jednosuštan je sa Bogom Ocem po božanstvu i jednosuštan sa nama po čovječanstvu. Stvarno, a ne po imenu samo, on isti je ujedno i Bog i čovjek. Nije dvostruk po ipostasi, to jest po ličnosti, jer je jedan i isti i prije ovaproćenja bio i poslije ovaproćenja ostao. Ako on nije bio tijelo, našto onda Marija? A ako nije Bog, koga onda Gavril naziva Gospodom? Ako nije bio tijelo, koje onda leža u jaslama? A ako nije bio Bog, koga su onda slavili anđeli što su s neba sišli? Ako nije bio tijelo, koji je onda bio povijen u pelenu? Ako nije Bog, kome su se onda klanjali pastiri? Ako nije bio tijelo, koga je onda obrezao Josif? Ako nije bio Bog, u čiju je onda slavu zvijezda išla po nebu? Ako nije bio tijelo, koga je onda Marija hranila svojim mlijekom? Ako nije bio Bog, kome su onda mudraci donijeli darove? Ako nije bio tijelo, koga je onda Simeon držao u naručju? Ako nije bio Bog, kome je onda on govorio, otpusti me s mirom? Ako nije bio tijelo, koga je onda Josif uzeo i bježao u Egipat? Ako nije bio Bog, na kome se onda ispunila riječ? Iz Egipta dozvah sina svog. Ako nije bio tijelo, koga je onda Jovan krstio? Ako nije bio Bog, kome je onda Otac govorio s neba, ovo je sin moj ljubljeni koji je po mojoj volji?
Ako nije bio tijelo, ko je onda gladnio i žednio u pustinji? Ako nije bio Bog, kome su onda služili anđeli? Ako nije bio tijelo, ko je onda bio pozvan na svadbu u Kani Galilejskoj? Ako nije bio Bog, ko je onda pretvorio vodu u vinu? Ako nije bio tijelo, u čije su onda ruke bili stavljeni hlebovi? Ako nije Bog, ko je onda u pustinji sa 5 hlebova i 2 ribe nahranio mnoge hiljade ljudi, osim žena i djece? Ako nije bio tijelo, ko je onda spavao na lađu? Ako nije Bog, ko je onda zaprijetio vjetrovima i moru? Ako nije bio tijelo, s kim je onda objedovao Simon Farisej? Ako nije bio Bog, ko je onda otpustio grešnici grijehe? Ako nije bio tijelo, ko je onda sjedio kod studenca umoran od puta? Ako nije Bog, ko je onda dao Samarijanki živu vodu i ukorio je što je 5 muževa imao? Ako nije bio tijelo, ko je onda nosio ljudske haljine? Ako nije Bog, ko je onda činio čudesa i sile? Ako nije bio tijelo, ko je onda pljunuo na zemlju i načinio kao? Ako nije Bog, ko je onda pomoću kaola dao vid očima? Ako nije bio tijelo, ko je onda plakao na Lazarevom grobu? Ako nije Bog, ko je onda zapovjednički primorao četvorodnevnog mrtvaca da iziđe iz groba? Ako nije bio tijelo, ko je onda sjedio na magaretu? Ako nije Bog, kome su onda izlazili u susret gomile naroda slaveći? Ako nije bio tijelo, koga su onda uhvatili Jevreji? Ako nije Bog, ko je onda zapovjedio zemlji, te su oni popadali od straha? Ako nije bio tijelo, ko je onda bio bijen? Ako nije Bog, ko je onda iscijelio i ponovo učvrstio na svom mjestu uvo koje je odsjekao Petar? Ako nije bio tijelo, kome su onda pljuvali u lice? Ako nije Bog, ko je onda apostolima dunuo u lice Duha Svetog? Ako nije bio tijelo, ko je onda stajao na sudu pred Pilatom? Ako nije bio tijelo, s koga su onda vojnici skinuli haljine i razdijelili ih? A ako nije Bog, zašto se onda pomračilo sunce kada je bio na krstu? Ako nije bio tijelo, ko je onda bio raspet na krstu? A ako nije Bog, ko je onda potresao zemlju do temelja? Ako nije bio tijelo, čije su onda ruke i noge bile prikovane klincima? Ako nije Bog, od čega se onda razdrla crkvena zavjesa, raspalo kamenje, otvorili grobovi? Ako nije bio tijelo, ko je onda zavapio: Bože moj, Bože moj, zašto si me ostavio? A ako nije Bog, ko je onda rekao: Oče, oprosti im? Ako nije bio tijelo, ko je onda bio raspet na krstu sa razbojnicima? Ako nije Bog, ko je onda kazao razbojniku: Danas ćeš sa mnom biti u raju? Ako nije bio tijelo, kome su onda davali ocat i žuč?
ako nije Bog, od čijeg je onda glasa zadrhtao ad? Ako nije bio tijelo, čija su onda rebra bila probodena kopljem i iz njih potekli krv i voda? Ako nije Bog, ko je onda razvalio vrata ada i pokidao okove i po čijem su naređenju izašli mrtvaci koji su bili zatvoreni? Ako nije bio tijelo, koga su onda apostoli vidjeli u grobu? A ako nije Bog, kako je onda ušao kroz zatvorena vrata? Ako nije bio tijelo, čije je onda Toma opipao rane od klinaca na rukama i ranu od koplja na rebrima? Ako nije Bog, kome je onda Toma povikao Gospod moj i Bog moj? Ako nije bio tijelo, ko je onda jeo na moru Tiverijatskom? Ako nije Bog, po čijem se onda naređenju mreža napunila ribama? Ako nije bio tijelo, koga su onda apostoli vidjeli gdje se uznosi na nebo? A ako nije Bog, radi koga se onda otvorilo nebo, kome su se sa trepetom klanjale nebeske sile, kome je Otac govorio, sjedi meni s desne strane, kao što kaže i David, reče Gospod Gospodu mome, sjedi meni s desne strane. Ako Hristos nije Bog i čovjek, onda je lažno spasenje naše, lažna i proroštva proroka. I mi, braće i sestre, ako ne vjerujemo da je Hristos vaistinu i Bog i čovjek, onda je ovo naše sabranje potpuno uzaludno, onda su svi naši trudovi u pravcu naše crkvene pobožnosti besmisleni. A ako je istina ovo što Zlatousti govori, ušta čvrsto i nepokolebljivo vjeruje i on i sva crkva od apostola do današnjih dana, onda se nama zaista otvorilo carstvo nebesko. I onda nema potrebe da tražim utjehu u bilo kom drugom, a posebno ne u nama samima. Jer mi, braćo i sestre, nismo bogovi. Ni ja nisam Bog, ni ti nisi Bog. Mi smo ljudi, braćo i sestre, pali ljudi, grešni ljudi, bolesni ljudi, smrtni ljudi, kojima se i život, i istina, i besmrtnost daruje jedino kroz njega, ovaploćenoga Boga, Isusa Hrista, Sina Božijeg, koji nam se Duhom Svetim otkriva ovdje u našoj svetoj crkvi. Zato je, kako rekao smo, najnormalnije da mu pripadamo i da boravimo ovdje sa njim, molitvenoga i prizivajući i u pjesmama proslavljajući. To je sav naš život. Mi nema šta više da se petljamo u mračna dijela ovoga svijeta. Svijet je svoje izabrao, svijet ima svoje sjeme, svoju njivu, svoje plantaže, svoje narkotike, svoju okultnu duhovnost, ima svoga kneza Satanu, ima svoje bezbrojne idole, idolišta, ima svoj duh idolopoklonstva i svoje obrede, svoju politiku, svoju ekonomiju, svoju valutu. A mi u crkvi imamo istinu, uoploćenu istinu, imamo život, uoploćeni život,
imamo svjetlost, ovoploćenu svjetlost, imamo živu vodu čiste pobožnosti, pravoslavne vjere. Zato nema potrebe da gubimo vrijeme, da se rasipamo, nego svim svojim bićem, svim svojim umom, svom svojom voljom i srcem da pripadamo Bogu našem, spasitelju našem, izbavitelju našem, vaskrsitelju našem, ovoploćenom Bogu Isusu Hristu, kome sa Ocem i Duhom Svetim da blagodarimo, braće i sestre, i danas i u sve dane života našega, da bismo u toj blagodarnosti mogli i vječno u Carstvu Nebeskom blaženi da budemo. Svega toga daj Bože i mi da se udostojimo molitvama Svetoga Oca našeg Save ravno apostolu. Amin Bože daj.